djeco, jeste li spremni naučiti oblike? Ali nećemo to učiniti sami. Mala pčelica će nam pomoći. Eno je. Bok mala pčelice, želiš li nam pokazati oblike? Pogledajte, svi su u vlaku. Idemo! Trokut, kvadrat, pravokutnik, poligon, elipsa, krug, srce, zvijezda, dijamant, ima još mnogo oblika koje ćemo naučiti nekom drugom prilikom. Što kažeš, pčelice? Trebamo li ponoviti sve oblike koje smo naučili? Trokut, kvadrat, pravokutnik, poligon, elipsa, krug, srce, zvijezda, dijamant. Vlak odlazi. S Bogom, pčelice, hvala što nam pomažeš. Bog, djeco. Hej, djeco, danas će nam mali leptir pomoći u učenju naše odjeće. Odjeća koju nosimo svaki dan. Ali čekaj, gdje je mali leptir? O, tu je, skriva se iza odjeće. Bok, ljepotice. Idemo učiti o našoj odjeći. Majica bez rukava. Gaće. Haljina. Hlače. Majica. Suknja. Pulover. Čarape. Cipele. Ovo je nekoliko odjevnih predmeta koje nosimo svaki dan. Ponovimo ih sve s malim leptirom. Majica bez rukava. Gaće. Haljina. Hlače. Majica. Suknja. Pulover. Čarape. Cipele. Bravo, djeco! Hvala ti, leptiriću, što si nam pomogao da naučimo naše odjeći. Bog, djeco! Zdravo, djeco! Idemo letjeti od cvijeta do cvijeta s malom pčelom i učiti boje. Crvena. Žuta. Plava. Zelena. Narančasta. Ljubičasta. Bijela. Crna. Roza.
Svjetlo plava. Smeđa. Siva. Sada kada smo naučili sve boje, idemo ih ponoviti. Crvena. Žuta. Plava. Zelena. Narančasta. Ljubičasta. Bijela. Crna. Roza. Svjetlo plava. Smeđa. Siva. Vrijeme je za spavanje, mala pčelo. Laku noć i slatki snovi. S Bogom!